Dobro večer, dobrodošli u Bioritam Slavonsko-brodske televizije. Već godinu dana u Slavonskom Brodu djeluje udruga medicinskih sestara i tehničara Domovinskog rata. Nemjerljiva je njihova uloga u zdravstvenoj skrbi pacijenata i ranjenika u godinama najtežih ratnih stradanja u Slavonskom Brodu i okolici. U večerašnjem Bioritmu predstavljamo njihovo djelovanje i ciljeve, a moji su gosti večeras predsjednik udruge medicinskih sestara i tehničara iz Domovinskog rata, gospodin Goran Milatić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama. Zatim predsjednik udruge Slobodan Majstorović, dobro večer vama. Dobro večer, poštovanje. I gospodin Marko Ilić, član udruge, dobro večer. Evo, kako smo rekli uvodno, godina dana je vašeg rada iza vas. Kada i kako je osnovana udruga, s kojim ciljem, koliko imate članova, tko su zapravo sve vaši članovi? Dobro večer, još jedan pozdrav sve gledatelje Slavonsko-brodske televizije i vas osobno. Udruga medicinskih tehničara i sestara egzistira unazad godinu dana, to jest od 14. lipnja prošle godine, gdje smo se pohodili kongresu u Opatiji glede Domovinskog rata i branitelja i učešća u Domovinskom ratu. I onda smo došli na ideju da osnujemo udrugu. Sama udruga se ne zove Udruga medicinskih sestara i tehničara, moram vas ispraviti, udruga se zove Udruga medicinskih tehničara i sestara Domovinskog rata. Naime, postoji pri Hrvatskoj udruzi medicinskih sestara postoji ogranak u sklopu HUMS-a, Hrvatske udruge medicinskih sestara, postoji ogranak koji se zove Udruga sestara i tehničara. Došli smo na tu ideju da se malo promijenimo i naziv mi u Slavonskom Brodu, da se izdvojimo iz te grupacije, jer, pazite, gro tehničara su ujedno bili i učesnici u ratnim postrojbama, što Hrvatske vojske, što policije, što specijalne policije. I onda smo došli na tu ideju, vidjeli smo pohodeći kongrese u Opatiji, Vodicama i u Dubrovniku, da se o ulozi i djelovanju djelatnika opće bolnice dr. Josip Benčević jako malo zna, uopće da se malo zna o učešću branitelja u Domovinskom ratu koji su proizašli iz našeg lijepog grada. Rukovodeći se time, mi smo osnovali udrugu, cilj nam je bio, cilj udruge je taj da se bavi braniteljima, da se bavi socijalnim statusom, da se pomogne braniteljima u slučaju neke nezgode, u slučaju bolesti. Došli smo na ideju da osnovimo udrugu, to smo i napravili, kažem, 14. lipnja prošle godine u Opatiji. Udruga broji oko 26 članova, ne idemo na masovnost. Drago nam je da imamo, da su to sve kolege i kolegice koji su prošle i ratne strahote radeći u bolnicama, a poslije u ratnim postrojbama u ratnim postrojbama Hrvatske vojske i policije. Pretpostavljam da tijekom godine imate određene aktivnosti. Pa ima, tijekom godine smo, kažem, naša osnovna zadaća je, što mi do sad vrlo dobro radimo, na svakom simpoziju, kongresu koji organizira Hrvatska komora medicinskih sestara ili Hrvatska udruga medicinskih sestara, mi izlazimo sa našim radovima, mi izlazimo sa istinom o gradu, o ustanovi, u ustanovi u kojoj djelujemo, to jest u općoj bolnici dr. Josip Benčić, i mogu vam reći da su naša predavanja rado slušana i da su mnogi iznenađeni u lijepoj našoj. Šta je to naša bolnica odradila, šta je to su njeni djelatnici, što sestre, tehničari, liječnici, da ne zaboravim, i drugo pomoćno osoblje, šta smo mi uradili za vrijeme. Mi smo napravili malo čudo. Nažalost, naša bolnica je u posljeratnoj Europi po broju ranjenika najveća ratna bolnica u Europi. Da, o tome ćemo, značaju toga ćemo svakako još u tijeku nastavku emisije. Zanima me sad koliko imate članica, koliko članova i mogu li zapravo vaše članovi i članice u vaše udruge biti i mlađi kolegice i kolege? Pa pazite, evo, ko što je rekao
naš predsjednik Goran, mi imamo trenutno 26 članova. U početku nismo išli na nekakvu masovnost, jer bilo nam je bitno da ovu godinu da se jednostavno ustabilimo i da napravimo jedne dobre temelje. Jeli? Sada nam je intencija i već imamo mladih članova da to malo sve skupa proširimo, jer mi smatramo da ćemo mi naša aktivnost kako radna na svome radnome mjestu, tako jednostavno i naše godine s vremenom učiniti svoje, i želimo da ta nekakva naša znanja o domovinskom ratu, te naše vještine, jer svijet je turoban i ne znamo što nas čeka, da jednostavno prenesemo na mlade generacije, to je jedna stvar. A druga stvar, da te mlade generacije, znači prvenstveno ovi naši zdravstveni djelatnici, sestre i tehničari koji su došli i koji trenutno rade i koji će raditi, da znaju tu pravu istinu o domovinskom ratu. Da znaju da smo mi u tim 90. godinama kao mladi odrađivali svoj posao. Sve to za nas bio golemi izazov. I jedan dio nas kolega otišao je u ratne postrojbe, poznate slavonsko-brodske ratne postrojbe, tri ratne brigade i postrojbe specijalne policije. U tim vremenima mi jednostavno nismo tada razmišljali o nekakvom poimanju stvaranja države, nego smo gledali jednostavno da se stavimo u obranu domovine, jer je naša domovina bila napadnuta, i kamo sreće da smo taj dio priče mogli izbjeći bez rata. Tako da mi želimo da se mladi upoznaju s tom istinom, da znaju da smo i mi iskoristili tu nekakvu povijesnu priliku, nakon 9 stoljeća stvorili samostalnu državu. Naravno, bilo bi ljepše da su ta sva naša događanja mogla proći bez ratnih djelovanja. Jel? I jednostavno smo se i na tim našim kongresima vidjeli da mladi, kada čuju te naše referate sve skupa, da se jednostavno iznenade, i mnogi ne znaju što je općenito Slavonski Brod i Brodska bolnica, što su podnijeli u ratu. Ljudi se jednostavno iznenade. Imam dojam da ta naša istina se nekako i medijski nije popraćena na nekakvoj generalnoj razini. Pa evo i ova vaša emisija, znači prilika da se mladi upoznaju sve skupa, a kažem, u narednom periodu mi ćemo gledati da mlade uključujemo u rad naše udruge, i već ima puno zainteresiran. To je lijepo čuti. Kad ste već spominjali uvjete vašeg rada u domovinskom ratu i sve ono što treba zapravo znati i prenositi na mlađe generacije, dobro je da i mi progovorimo o tome, pa da vas pitamo možda kakvi su zaista bili uvjeti vašeg rada, što u bolnici, što na terenu tijekom domovinskog rata. Pa mogu se osvrnuti i prisjetiti toga kako je to nekada bilo. Stvarno, u datom trenutku, ja sam tada bio anestezijološki tehničar. Ja sam kirurško anestezijološki tehničar. U datom trenutku smo se mi sa trećeg kata preselili u podrum. Podrumske neadekvatne prostore. 9000 operacija je odrađeno tada. Moramo priznati da su nama u pomoć priskakale i druge ustanove, od Zagreba, Rijeke, Varaždina. I spoznaja je došla u tom trenutku kad su ti gosti, koji su bili eminentni kirurzi, profesori, docenti, došli. Tad se moglo uočiti da je Brodska bolnica bila spremna njima uz rame uz rame. Tako da sam i tada bio ponosan, jer sam vidio koliko vrijedi naš kadar, od doktora pa do nas srednjeg i svog popratnika. Jedna od činjenica isto možda nije bila spomenuta, recimo, da smo imali izmještenu bolnicu u selu Glogovici. Doktor Balen, tada ravnatelj, sme sreće u podrumu, u hodniku, napominje da li sam spreman i u mogućnosti da skupim ekipu i da u školi u selu Glogovici odem postaviti bolnicu, znači operacijnu salu, reanimaciju. I da, ja se toga prihvaćam, javljam se šefu doktoru Jeliću, koji me pušta, sestra Ankica, sestra sa derme, i Mićo Moler smo bili tim. To je bio onaj dan kad je granatirana i kad je ona ograda rušena i kad je po bolnici padala.
Mi smo par navrata uzimali opremu, vozili i za svu pohvalu i mještani sela Glogovice, kad smo došli, u prve dvije, tri kuće naišao, zamolio za pomoć, cijelo selo je tada skočilo na noge, znači brisanja, pranja, dezinfekcija, svega, tako da je za vrlo brzo jedan dio ranjenika mogao i tamo ići. Svoje prisustvo u bolnici i prilikom rada je bilo u smjenama, u dežurstvima, jer je bilo opasno napuštati radno mjesto, izlaziti iz podruma, ići do doma i tako. A isto tako, napomene radi, evo sad smo mi negdje, barem krećemo od sebe, pred mirovinu, tad smo mi ostali zatečeni jer smo bili mladi, imali smo obitelj, imali smo djecu. Bio se izložen mnogim stvarima. I sada napomene radi, kad spominjamo mlade, jel, koji su ostali zatečeni ili dovoljno neinformirani, jel, uistinu treba napomenuti, jer pitanje je da tada svako u svom poslu nije dao svoj cjelokupni obol, kako bi to sve skupa izgledalo? Da li bi bila ova država? Da li bi bili oni na svom radnom mjestu? Da li bi oni bili negdje? Da li bi oni bili neko i nešto da nije bilo ovako kako je? Jel? Kad govorimo o uvjetima rada u onom smislu medicinske opreme, jer ste imali sve tada u to vrijeme što je bilo tak potrebno, što je bilo moguće nabaviti, što je... Jeste li raspolagali dovoljno sa dovoljno lijekova, sa dovoljno, dakle, svih onih potrebnih, hitnih... Da, bilo je svega. Bilo je svega. Uistinu je bilo raspoređeno i sala, i bilo je i kadra, i svega. Međutim, u nekim određenim trenucima je trebali su neki nadljudski napori. Od umora se, recimo, znalo past s nogu. Međutim, evo, sjećam se jednog trenutka, dolazi, kaže, jednostavno smo pali, ne možemo više pred jutro samo, kaže, dolazi tenkista. Znali smo tenkista, pone njihove kapi. Zaboravlja se, nestaje, umor, skače se i ide se. Kako su uopće bili poslagani prioriteti intervencija tada? Najteži ranjenici su bili tako zbrinuti? Pa mi smo imali za vrijeme Domovinskog rata u bolnici organiziran, zvao se kako, krizni stožer. Krizni stožer, on je bio oformljen 91. i 92. godine. Krizni stožer bolnice, istina, moram reći da je to po ustroju tada još uvijek bio medicinski centar. Poslije se medicinski centar razdvojio, pa na bolnicu, na zavod za javno zdravstvo i dom zdravlja. Formalno je on do 1.4. je bio 94. bio je medicinski centar. Ja mogu se nadovezati na kolegu. To su bili teški dani. Onda smo mi bili, što je kolega Ilić naglasio, vrlo mladi. Imali smo svoju dječicu, a radili smo u početku po dva dana, pa dva dana pauze, da se nema izmjena česti. To je u samom početku, kad je vojarna oslobađana. A onda smo se mi, kažem, taj krizni stožer je odigrao izvanrednu ulogu. Tu su činili naši vrsni doktori Krečkovski, Jerković, Balen. Oni su rukovodili tim, da možda sam nekog nenamjerno zaboravio. To je stvarno funkcioniralo. Mislim, u uvjetima rada u bolnici tada, za vašu informaciju, u tom ratnom, u ratnom periodu, prošlo je kroz bolnicu oko 8.500 ranjenika. Oko 900 je, nažalost, poginuli, što branitelja, što civila, što... A najteže stvari koje smo mi, kao djelatnici, kao članovi ove naše udruge, proživljavali zajedno sa našim kirurzima, anesteziolozima, transfuziolozima, najteži trenuci su bili smrt ove naše 28 dječice. I o tome se na nivou naše države jako malo zna, ljudi se zaprepaste. Ja mislim da smo mi grad poslije Vukovara gdje je stradalo najviše djece. I mislim da o mirovine koje ostalo nam je 4, 5, 6 godina, nastojat ćemo pričati istinu, pričati da se te 90. inače časne godine kad je naša Hrvatska stvarana, da se ne zaborave. Možemo li nekako govoriti, uspoređivati zapravo uvjete rada u tim 90. u vrijeme Domovinskog rata sa evo današnjim aktualnom pandemijom koronavirusa? Koliko su one slične, različite? Pa one su, sad smo puno stariji, umorniji, pametniji, mudri, iskusniji, reći iskusniji. One su slične u jednome. U jednome. 100% smo se dali, znači članovi naše udruge, su još uvijek aktivni zaposlenici opće bolnice Josip Benčević,
što u službi za kiruške bolesti, gro nas je u objedinjenju hitnom bolničkom prijemu. Da sad to već radite na OHBP-u, tako? Ne, kolega Ilić je u službi za kiruške bolesti, u kiruškoj ambulanti. Mi, nas devet iz kiruške ambulante, unazad 7 godina otišlo rad na hitan prijem. Ima sličnosti dosta. Međutim, onda smo bili puno mlađi, puno zdraviji. Ovo sada ja bih opisao kao jedno čudnovato stanje. Vi tu ste na hitnom prijemu, prvi ste, što kaže, na prijemu pacijenata niti znaš je li čovjek boluje od korone, je li zaražen. Mi to primamo, radimo po cijenu rizika zajedno sa liječnicima, da to naglasim. Znači nevidljivi neprijatelj zapravo. To je nevidljivi neprijatelj. Čak mi se ova situacija mi je turobnija nego one 90. Bio sam puno mlađi pa je to lakše i odrađivano. Znači puno je sličnosti, puno je dano-noćno mi i danas skrbimo, evo ponovo je eruptirala ta nesretna korona, dano-noćno na hitnim prijemima, čuvamo sebe, čuvamo naše obitelji, a prva nam je zadaća da sačuvamo zdravlje naših sugrađana. Tad niste morali nositi ova zaštitna odijela u vrijeme Domovinskog rata, danas morate. U mnogo čemu teže zapravo. Da, u mnogo čemu, jer samo boravak u tim odijelima nije ni malo ugodan, pogotovo ako se on proteže na jedan dulji period sve skupa. Naravno, onda je bilo evo drugo vrijeme, ratno vrijeme, jeli, kažem, mi smo jedan dio odradili u bolnici posla, a drugi veći dio smo odradili na terenima širom Lijepe naše, jeli? I tu smo imali različitih iskustava, različitih borbenih djelovanja, uvijek smo bili potpora našim jedinicama. Današnji su uvjeti rada u mnogo čemu ipak lakši u smislu dostupnosti svega. Vjerujem da je sada puno lakše organizirati neke stvari, intervencije i to, nego tada u to vrijeme u Domovinskom ratu. Pa jesu, pazite, sad je bolnica naša skrbi o bolničkom materijalu, tako da se u materijalu i u opremi mi jednostavno ne oskudijevamo. Naravno, uvijek je problem malo u nedostatku kadra, pogotovo našeg kadra sestara i tehničara, jer te urgentne službe nemaju u suštini dovoljan broj kadrova koliko bi trebali, jer pazite, mi u suštini radimo sad u sadašnjim uvjetima dosta jedan stresan posao i taj stresan posao utječe na nas, jeli? Pa bi vjerovatno... I zapravo na prvoj crti. I sada smo na prvoj crti, ali smo mi bez korone na prvoj crti, jer mi smo, kažem, tamo obavljamo dobrim dijelom te kiruške poslove, skrbimo o pacijentima koji stradavaju inače u kojekakvim traumama, u prometnim nesrećama, ne znam, tako da smo mi u stvari cijeli život na prvoj crti. Dobro se nosite s tima, mislim, se ovako vizualno kad vas pogledamo. Pa, dobro, hvala vam lijepo, jednostavno moramo se nositi, uvijek moramo nekako biti u žiži i ne smijemo se opustiti. Često bi vas možda mlađi pitali na čemu ste, da se tako dobro držite i da ste staloženi, smireni i lijepo razgovarati, pričate. Bitna je edukacija, gospodin Gorane, danas bez edukacije ne možemo i napredovati, trendovi se stalno mijenjaju. Koliko su medicinski tehničari, pa evo i sestre, danas zaista u kojem stupnju spremnosti, na kojoj razini zapravo intervenirati do dolaska liječnika? Ma mi smo svi na našem objedinjenju hitnom prijemu, svi smo mi, da ne kažem, stari vukovi. Tu mislim i na naše kolegice koje su došle sa internističke strane, sa interne. Znači, mi primamo na hitni bolnički prijem od poroda, od infarkta, od raznoraznih lomova. Mi smo ti koji smo na udar, znači dolazi hitna pomoć, oni nama javljaju putem veze, mi smo spremni i onda pacijent ulazi u trijažni ambulantu gdje ga trijažna sestra prima. Tu je liječnik koji je u 24 sata na hitnom prijemu i onda se radi trijaža pacijenta što je moguće prije, što je moguće. I moram pohvaliti sve, kažem, kolegice, kolege, naše liječnike koji izvanredno rade svoj posao i radimo, skrbimo i skrbit ćemo
do mirovine, koja nije sad više tako daleko. Jasno. Na većini odjela je, gospodine Iliću, su liječnici dežurni 24 sata. U pravilu su tu dostupni u svakom trenutku. Međutim, dogodi se može da se naglo pogoršanje zdravstvenog stanja određenog pacijenta koji je hospitaliziran. Opet prvo uskaču medicinske sestre i tehničari, ili tako, dok liječnik ne dođe eventualno. Znajući, prepoznavajući taj trenutak. U tom trenutku koliko je bitno, koliko ste vi educirani i spremni na to intervenirati? Znači, prva pomoć, CPR, znači. Da, sigurno. Iskustveno gledajući, školovano. Danas jako veliki broj mladih ljudi ide i višu školu. Ja sam, recimo, došao i odrastao sam i odgojen sam, meni su bolničari odgajali. Ja svoje temelje zdravstvenog obrazovanja sam dobio od njih, uz kirurge koji su tada radili. Tako da, protokolarno se danas puno kvalitetnije i bolje zna nego li prije. Tad je više bilo, pa ne znam kako bi to nazvao, danas se za sve postoji protokol. Prema tome nema mogućnosti da dođe do neke greške. Dobro, i onda je postao protokol u vrijeme Domovinskog rata. Tako, isto kao što je, recimo, za vrijeme Domovinskog rata bio trijažni dio, isto kao i danas, nije se zvao OHBP, nego je bio izdvojen trijažni dio, gdje se isto uvijek u kontinuitetu od 24 sata postojala trijaža uz dežurstvo osoblja, znači kirurg, anesteziolog i prateće srednje osoblje. Jeste li vi s primjerice smijeli nekom ranjeniku koji je teško bio ranjen i u bolovima je teškim, smijeli dati morfij bez liječnika? Ne. Ali evo ga, jedan od primjera je, kolega je imao priliku u datom trenutku završiti porod. Moram te ispraviti. Ja sam pristao zajedno sa svojim kolegom. To je bila jedna mlada liječnica na hitnom prijemu. Kad smo izleteli van, bilo je minus 15, u pola pet ujutru. Galama, bliska pratnja je u šoku. Mi smo u autu otvorili vrata, imali smo šta vidjeti. Porod u tijeku, to nema vremena za čekanje. Ali smo, na sreću, kolega, ja i doktorica smo to sve opskrbili. Mali Anto, mislim da se zvao, je otpremljen na ginekologiji i prošlo je sve u redu. Mislim, posao, što je rekao kolega, naš na hitnom prijemu je dosta stresan, ima tu nikad ne može znati šta dolazi. Ako dođe neko s teškim traumatskim ozljedama, lomovima, možete li vi očitati rengensku sliku? Ne. Ne. To rade naši liječnici. Mi na hitnom prijemu... Znate, ali ne očitavate. Da, ne. Mi na hitnom prijemu radimo svoj posao tehnički. Znači, zaprimamo pacijenta. Mi sada imamo tu sreću da imamo liječnika tu 24 sata koji uz nas, on ordinira. Mi radimo svoj tehnički dio posla. Ali na sumnju, već na prve znakove sumnje, vi zapravo imobilizirate određeni dio tijela koji je, meni ste, recimo, osnovno sjećam se, prije izvesnog vremena imobilizirali nogu, odnosno odmah stavili u gips, jer ste znali da je zapravo da je slomljena, bez da je doktor uopće još došao tada bio, mislim, koliko se sjećam. Ili ste samo imobilizirali nogu? Da, sa udlagama, kramerovima, po očitanju slike, onda stavlja, kad liječe koordinira, onda stavlja gips. Pazite, u zdravstvu je timski rad, jednostavno, to je postulat rada u zdravstvu. Svako tu ima svoje kompetencije, normalno da je liječnik vodeći u tome poslu i odgovoran je za cjelokupni postupak liječenja i skrbi o pacijentu, a mi tehničari naravno znamo svoje kompetencije i mi u stvari često puta u praksi znamo nešto da smijemo odraditi nešto i van naših kompetencija, ali naravno dok nam zakon to ne dopusti, dok se nešto ne promijeni u sustavu zdravstva, mi jednostavno ne ulazimo u onaj posao liječnika, ali kada je nekakav narodski rečeno frka, onda idemo za tim da maksimalno pomognemo pacijentu, jer znate, nekada stoji iza nas i nekakva savjest i želimo otići kući da mirno spava. Jasno. U svakom slučaju neprijeporno je. Možda da skratim, pa mi smo u stvari poluvojna ustanova. Aha. Razumijem. Desna ruka svakom liječniku. Je.
Ali mora biti čitava, desna ruka ne se bi slavila. Upravo tako. Jasno, da. Evo, koliko vam je zapravo važna podrška uprave bolnice u svem vašem radu? Ja, kao udruzi i kao da... Naša udruga, od kad je osnovana, kažem, radi unazad godinu dana, od početka samog ima izvrsno, moram napomenuti, potporu od čelništva bolnice. Tu bi prije svega napomenuo na razumijevanje koje nam daje gospodin ravnatelj bolnice, doktor primarius, doktor znanosti, doktor Josip Samardžić. Od prvog momenta je prepoznao. Prati nas kroz naš rad, prati naše učestvovanje na kongresima. Kad se vratimo sa kongresa, obavezno se konzultiramo kako je bilo, šta je bilo. Daje nam takozvanu logističku potporu. Imamo sreću da nam je glavna sestra bolnice, sestra Ranka Vučković, jedan od vrlo aktivnih članova, tako da sa upravom mogu reći samo riječi hvale za upravu Slavonsko-brodske bolnice glede rada naše udruge. Ne samo udruge, nego i vašem radu na radnom mjestu, na radilištu u bolnici. Tako je, da. Evo, možemo li zapravo govoriti o značaju Brodske bolnice? Neko je spomenuo od vas da je Slavonsko-brodska bolnica u vrijeme Domovinskog rata bila najveća zapravo ratna bolnica u ovom dijelu Europe, ili tako? Koliki je danas značaj bolnice u usporedbi sa sadašnjim vremenom? Mislim, činjenica je da na svim odjelima uglavnom imamo kliničke standarde, iako još nemamo status kliničkog bolničkog centra. No ona je u rangu zaista vrhunskih bolnica u Europi, ako se ne varam. Pa naša ustanova je uvijek bila ustanova koja je prednjačila od opće bolnica u Hrvatskoj, sigurno prednjačila u svojoj kvaliteti pružanja usluga našim pacijentima. Održan je kontinuitet i ja mislim da je to taj trend se nastavi poslije Domovinskog rata uzlazni i to traje do dana današnjeg. I kaže, imamo sreću u rukovodstvu koje stvarno skrbi, imamo dobru opremu, dobru tehnologiju, imamo vrhunske stručnjake. I šta reći? Koliko vam dolaze pacijenti iz susjedne Bosne i Hercegovine? Znamo da dio sjeverne Bosne zapravo gravitira u Hrvatskoj bolnici. Pa dolazi, to je ugovoreno između država i dolaze dosta pacijenata. Dolaze pacijenti iz Republike Srpske, plaćaju prije ove korone, plaćaju svoje račune, prva im je ustanova Doboj. Dolazi veliki broj ljudi. Ne samo iz Bosne i Hercega, dolaze ljudi sa osječkog područja u našu ustanovu na liječenje, dolaze ljudi Požega i tako. Da, to samo po sebi govori koliko smo zapravo dobra bolnica. Tako je. Onog trenutka kad smo mi kao mladi ljudi, mladi roditelji bili, poslije radnog vremena, recimo dr. Šećkovski, dr. Boris i ja smo opremali jedan kombi u tajnosti i spremali ga za teren. Da možemo sa Zborom Narodne garde pobrati Novogradiško područje. To su bili te trenuci. Ja sam imao vojnu opremu u kući za koju nitko nije znao. Susjedi su ono prolazili ulicom, razgovarali i prvi izlazak je bio na most. I kad je došla kampanjola, popularno rečena, da ne kažem taj kombi, po mene, ja izašao u uniformi, niko nije znao. Znači, mi smo tada izlagali i sebe i svoju obitelj. Ti trenuci, znači potajno spremali se, obučavali, ratne rane koje dotad nismo imali, odjednom zatičemo, drugi način je pristupa njima nego li ovim uobičajeni, tako je, ja bi se na taj dio pokušao osvrnuti. I taj detalj prenijeti mlađima, da ih podsjetimo da je sve moguće i da se... Jasno. Za kraj evo poruka svakog od vas mlađim generacijama sestara i tehničara na temeljima svega onoga što ste vi radili, evo kako da oni nastave. Mi imamo krasne kolegice i kolege mlađe. Mi nastavimo prenijeti sva znanja, oni to usvajaju. I šta će im poručiti? Poručit će im da budu bolji od nas i da propagiraju rad koji su vrhunski obučeni, pogotovo ove mlađe kolege, oni pohode stalno edukacije. Oni pohode razno razne kongrese, seminare, govorim za svoje kolegice s hitnog prijema i kolege. Poručit ću im da nastave tamo gdje smo mi sad već polako stajemo i nek pričaju istinu o nama i istinu o Domovinskom ratu.
Evo, možete vi nešto dodati? Pa evo, vidite, ja bih samo nadodao da je ova Svjetska zdravstvena organizacija 2020. godinu proglasila godinom medicinskih sestara, tehničara i primalja, jeli? Kao jedan moment da vam to kažem. A druga stvar, ja bi, evo, kolege su rekle nekakvu poruku za mlade, jeli? Pa bi ja rekao da je za 12. svibnja, kad je Međunarodni dan sestrinstva, Papa Franjo uputio jednu poruku gdje se osvrnio na profesionalizam, na odgovornost i na ljubav prema čovjeku, medicinskih sestara i tehničara, i kao moralni autoritet založio se za bolje uvjete rada medicinskih sestara i tehničara. Što poželimo zapravo svima. Je, upravo tako. Što reći nego hvala na lijepa svoj trojici što ste došli. Evo, predstavili nam vašu udrugu medicinskih tehničara i sestara Slavonski Brod iz Domovinskog rata i na tom tragu svega što ste postigli nastavite uspješno i dalje. Hvala lijepa što ste došli. Poštovani gledatelji, predsjednici, odnosno depredsjednik i član udruge medicinskih tehničara i sestara Domovinskog rata Slavonski Brod, evo, bili su nam gosti u večerašnjoj emisiji. Hvala vam što ste nas gledali. Budite s nama i sljedeće srijede u istom terminu. Do tada, lijepom pozdrav.